prosto vječan zastupnici SDP-a u federalnom parlamentu Željko Bošnja i naravno naše goste iz Švedske, Margaretu Karlsson i Jesera Hovera iz Štokholma, odnosno iz više škole za odrasle. Predsjednica udruženja Merci Hajk Meštić koja je trebala da vodi skupštinu očekuje svaku trenutka bezu, tako da je mijenja moja malenko žena Kovačić. Prije nego što počnemo sa skupštinom, mogu reći da imamo kvorum i da izaberemo radno predsjedništvo. U radno predsjedništvo pozivam članove Saju Alekpavića i zastupničara Ivanu Rajić i mene kao voditelja skupštine. Vidani ruke možete najmoć da ustojimo ovako radno predsjedništvo. Da. Ustavno smo znati da je radno predsjedništvo usvojeno u ovom sastavu. Pod drugom tačkom dnevnog reda imamo izvještaj o radu AVM centra za 2012. godinu koji će nam podijeti gospodin Ivan Ristić. Dame i gospodo, poštovani delegati, gosti, dozvolite da vam pozdravim i zahvalim što prisustvujete u 8. godišnjoj skupštini udruženja građana AB Busovača. Pozdravljam načinom kao općine gospodina Rasma Mekića, predsjedavajuću općinskog vijeća gospođu Mirjanu Plačić, zastupnicu u federalnom parlamentu gospođu Željku Bošnjak, predstavnika radio Busovača gospodina Korelija Josipa. Imam zadovoljstvo i čast pozdraviti naše drage prijatelje Švedske, gospođu Margaretu Karlsson i gospodina Jerker Kolare, koji su u kraćoj posjeti udruženju udruzi penzionera umirovljenika općine Busovača. Uvaženi prijatelji Švedske dolaze iz više škole za podučavanje odrasli sa kojima sarađujemo u drugu godinu. Gosti su u radnoj posjeti, želim im prijatan boravak u našem gradu. Sa nama su i članovi novoformiranog vijeća mladi općine Busovača, koje iskreno pozdravljam. Sada mi dozvolite da vas izvijestim o radu Centra za edukaciju građana u 2012. godini. Centar za edukaciju danas obilježava 9 godina rada i djelovanja na planu edukacije, obrazovanja, obuke po švedskom modelu. Danas je 10 godina od kada su uspostavljeni prijateljsko-partnerski odnosi Busovače i švedskog grada Udevale. Zahvaljujući prijateljima iz Švedske, građanima općine Busovača i drugim gradovima Srednjobosanskog kantona, omogućen je novi vid edukacije kojeg je do sada pohađalo više od 5000 polaznika. Različite nacionalnosti, starosne dobi, spola, zanimanja, političke pripadnosti. Pored doprinosa na unapređenju kvaliteta življenja građana, afirmaciji općine, jačanje njenog ugleda u zemlji i svijetu, smatramo da smo do sada najveći doprinos dali na planu integracije stanovnika. Želim vas obavijestiti da projekat koji je financiran od strane Švedske je okončan 31.12.2011. godine. Prošla godina za centar ABF je vrlo značajna iz više razloga. Spomenut ću samo one najznačajnije. Prva godina samostalnog rada. Nastavljen kontinuitet u radu centra. Uspješno realizovali 52 studijska kružoka iz različitih oblasti koje je pohađalo 450 polaznika. Uspješno započeli saradnju sa Višom školom za podučavanje odrasli i Švedske. Zajedno s Omladinskim centrom, Fondacijom Kairos, Omladinskom organizacijom Nerida, te Centrom za edukaciju Mladi Travnik, konstituirali vijeće mladi Busovača. Educirali smo nove vođe kružoka iz engleskog, njemačkog, turskog jezika. Financijsku konstrukciju za 2012. godinu okončali smo prije svega zahvaljujući ponovo prijateljima iz ABF Kirbodal, Švedska, koji su svojim ličnim novcem pomogli ABF Busovača da izmiri obaveze za prostor, račune, struje, internet itd. Sredstva dobijena od općine, kantona, kao i članarine, bile su nedovoljne da bi sami se mogli isfinancirati. Samostalno i vrlo smjelo nastali smo sa aktivnostima i 2013. godine. Iznalazimo rješenja na razne načine, a sve u cilju samoodrživog opstanka i želje da i dalje svoje usluge ponudimo svim građanima
Busovac i šire. Sačinili smo više projekata, aplicirao kod stranih institucija, federacije, kantona, općine. Svjesni situacije u općinskom budžetu, te činjenice da smo uvršteni u isti sa samo 2000 konti i maraka pomoći, opravdano strahujemo kako dalje, jer za naše potrebe i rad potrebno je izbijeti više novca. Pored mene koji sam angažiran svaki dan u Centru za edukaciju, u prošloj godini bilo je angažovano još 9 pedagoških vođa kružoka iz različitih oblasti, a koje smo angažirali po ugovoru o djelu. Trend aktivnosti nastavljene u 2013. godini gdje smo za 3 mjeseca educirali 200 polaznika, a novi sadržaj su turski jezik i AutoCAD. Centar je građanima na raspolaganju svaki dan, izuzev nedelje, državnih vjerskih praznika. Raspored rada prilagođen je svim grupama, učenicima, studentima, zaposlenim, penzionerima i drugim. Kadrovski smo vrlo dobro osposobljeni. Za sada raspolažemo sa potrebnom tehničkom opremom, želimo i dalje razvijati nove oblike edukacije, stalno omasovljavati članstvo, razvijati suradnju sa drugim udruženjima, privrednim subjektima. Saradnja sa našim članicama i u prošloj godini bila je dobra, konkretna, što potvrđuje projekat edukacije penzionera umirovljenika općine Busovača, a financiran od strane Vijeća rezidenta Kolinković, te formiranje Vijeća mladi općine Busovača, gdje je ABEH dao nesebičnu podršku i pomoć. Koristim priliku da vas obavijestim da naši gosti iz Štokholma ostaju u Busovači samo 2 dana, ali su zato obezbijedili da 12 penzionera umirovljenika općine Busovača u maju ove godine putuje u Štokholm, gdje će boraviti 7 dana, sve troškove snosi Viša škola za podučavanje odraslih. Naši prioriteti u radu centra vezani su za budućnost i samodrživ opstanak, svoje aktivnosti usmjerit ćemo na više polja. Pored redovnih sadržaja svoju šansu vidimo u firmama, birovu za zapošljavanje, dokvalifikacijama, edukaciji iz poljoprivrede, turizma, ekologije itd. Svoje aktivnosti usmjerit ćemo sa prijateljima iz Švedske na pokretanju novih projekata za naše građane. Mi koji smo angažirani u centru AB Busovača spremni smo prihvatiti ove izazove na realnim osnovama, mogućnostima. Da bi u tome uspjeli, moramo imati vašu podršku, moramo imati podršku svih vas kako bi centar u budućnosti nastavio svoje aktivnosti na zadovoljstvo svih građana, institucija, općine i srednjeg bosanskog kantona kojeg pripadamo. Hvala vam na pažnji. Ukoliko neko želi nešto reći po ovoj tački nije sveta, izvolite. Dobar dan, ja sam pozdravljen. Ja samo kratko analizao se na Ispana, gdje ovog projekta što je u vodnoj školu. Dakle, ovo je projekat koji staje nešto više od godinu dana, konkretno Busovač i Zaje, a sama realizacija je započela prije skoro 2 godine. A, kao što ste čuli, naši umirovljenici, penzioneri, pohađali su tečaj engleskog jezika i tečaj po Europskoj uniji, nekim godinu i jednim dana. Neki su imali malo više uspjeha, neki malo manje, ali svi su se mnogo trudili. Međutim, činjenica da je u početku, u prvoj, znači, prva 3 stupnja, bilo 26 penzionera, umirovljenika, a da je ostalo na kraju 13, da je ostala jedna grupa, govori da naši ljudi nisu naviknuti na ovo. I da bi trebalo poduzeti nešto da bi se to promijenilo. Mislim da da su to ljudi koji trebamo pomoći više pažnje, pa već je to svakako. I još što se tiče suradnja sa Vijećem vodnom školom, ne završava s ovim. Ova škola odlučila aplicirati za jedan projekt o public centru koji se neće pisati, dakle, najstarije populacije u našoj općini, nego bi se trebao pisati onih najmlađih i najugroženijih, dakle, mladih nezaposlenih ljudi. To je taj projekat bio u fazi priprema, tako da ću vas o tome izvijestiti nešto podrobnije u budućnosti. E sad samo toliko kratko da vas upoznali, da se naglasim da će se suradnja sa Vijećem vodnom školom nastaviti u budućnosti. E, hvala lijepa. Hvala.
Dobar dan, želim svima prije svega naši gosti iz Šajske. Imam potrebu kao stanovnik i da hoćete kao građanin iz Hrvatske Gusovača da se zahvalim prije svega ljudima iz Švedske, zatim da se zahvalim mladim ljudima u ABF-u, na desetine njih koji su prošli dajući svoje svečano znanje građanima Gusovače i kako znamo razni pokaz. Ne umanjuju ničije zasluge u drugim ovakvim sličnim nekakvim drugim organizacijama. ABF je nešto za ovih 9 godina što se Gusovači najpozitivnije desilo. To je prije svega svjedoci smo zahvaljujući obrazovanim mladim ljudima i koristim priliku da sve građane u Gusovač, prije svega one koji mogu da pomognu, da se nadovežu na gospodina Josipa Lučina, pomognu ovakvu organizaciju koja je prije svega građanima na uslugu, jer će sigurno Gusovač imati od toga koje. Za ovih 9 godina sigurno da su napravljene dobre stvari, gospodin koordinator Ispanić je govorio nešto o tome, širok bi to bilite šta je sve prošlo i kako je prošlo, manje više mi znamo, ali slažem se s Josipom da građani Gusovače nisu dovoljno upoznati sa projektom koji u stvari koliko može dati. Koliko može dati. Jeste dobar, on dobro ide, ali sigurno je da građanima pruža mogućnosti da se educiraju i ono što bi rekao od svoje ruku, od svog znanja žive i tako dalje. Da ih možemo uvesti u posao, jer činjenica da sad ja ne držim ono što svi znamo, kakva je situacija, poslovi i tako dalje i tako dalje. Još jednom bih kao građanin Gusovače zahvalio, podržao ove mlade ljude i pozvao sve privrednike i one koji mogu da utiču, da podupru ovakav jedan projekat kako bismo jeli u ovoj zemlji se kaže pogodne, dogodne imali puno više toga reći i puno toga što je učinio. Hvala vam za ovo što ste nam pomijeli za ovih proteklih 9 godina i još jednom se zahvaljujem gospodin Švedski koji su uvijek tu, ako ne rano u rane, onda korak istina. Hvala još jednom da je pari na tu vaj ima, hvala vam se hvala. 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 Dobar dan, svima želim. Evo, imam čast da je sa druženja Vijeća mladih opštine Gusovače podelim Srbicu, evo, prvenstveno gospodina načelnika Radmirevića, predsjednika općinskog vijeća, Jeri Paš, kao i gospodina iz Švedske. Evo, ovom djelom želim da čestitam vrijednim građana ABF Gusovača ovu godinu kuću, to je svojih 8 godina rada. Samo činjenica, kao što je do prilika rekao, da je kroz udruženje građana ABF Gusovača došlo 5000 ljudi, to je vrlo jasno činjenica i pravom reći da ABF Gusovača predstavlja sigurno jedno od najjačih i najpotentnijih udruženja građana budući naše općine. Druga stvar, čija sam savjet, da upoznam na učebitu s tim da je Gusovač osnovano Vijeće mladih. Vijeće mladih opštine Gusovače predstavlja krovnu organizaciju svih omladinskih udruženja, to je sjeto udruženja, to je udruženja građana Hrvatske Gusovača, fondacija Hajrot, omladinsko udruženje Nekrita i Gradana, te omladinski centar i Gusovač. Omladinski centar Gusovača. Znači, vi predstavljamo zakonski uređeno udruženje koje predstavlja krovnu udruženje i zastupamo interes mladih opštine Gusovača. Ja imam čast da sam predsjednik tog udruženja i samo mogu reći da u sljedećem vremenskom periodu ćemo osnovati kantonalno vijeće mladih i imam indicije da bi Gusovač mogli imati predsjednika. Pa hvala vam, pasni i to je to. Hvala Dariju, imam još neko mi se javio riječ. Ukoliko nema, dajem ovu tačku na glasanje. Ko je za ovakav izvještaj o radu? Dobro na treću stavku jednu veću, to je nakon izvještaj 2012. godinu, a potrebno je gospodinu Ivana Kajčić, izvoli Ivana.
Ukupni prihodi 14.167 konvertibilnih maraka i 45 pfeniga. Ukupni rashodi 14.090 konvertibilnih maraka i 45 pfeniga. Stanje na računu 77 konvertibilnih maraka i 45 pfeniga. Rashodi po stavkama. Nadoknada obaveze po ugovoru 6.090 konvertibilnih maraka. Materijalni troškovi 3.000 konvertibilnih maraka. Ukupno 14.390 konvertibilnih maraka. Napomena, ovlašteni knjigovođa sačinjuje godišnjem izvještaju financijskog poslovanja na web centru Bihaća i svi dostave nadležnim službama. Izvještaju su navedene detaljne sve stavke prihoda i rashoda sa priloženim uplatom na računima poslovanja. Nadzorinja nakon predane dokumentacije predlaže kućni dan navedeni izvještaj o hvala mi da je mogu sačiti neko gleda na niko da kaže doda, vidim da ako ne, on... Ovo jedno pitanje, dakle, da su nastavili svi troškovi što rade ima ovdje? Evo ima, odnije. Mogu se nastaviti sve troškove, kako vidite da ako ima, kad ćemo ovaj pregled, dakle, nisu i kaži nove da prema vašom klinovoći, sebe ne želim da spominjemo, dakle, vidimo se na glasanje, ko je za ovakav napisaj rad? Mogu da zaključim da izvještaj je nove kukle. I prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to je obraćanje gostiju iz Vanjica. Evo ja sad ću da im možda nastavnik opštine. Sada ću skupo pozdravljam, nisam namjer ništa reći, ali eto. Vi ste dobro što ste rekli, a ovo je nešto najbolje što ste mogli reći u životu zadnjih do svijeta godina. I to smo i to znamo da ovo je preko ima samo jedan dobri post financija, sve ostalo rješava i dobro rade. S obzirom na to kakva je nekakva opšta situacija, opšta kriza, ne samo kad ja vjerujem tamo, nego opšta i tako dalje, uslovno rečeno ne možemo se navati tu značajni politika. Međutim, kad mi pitam ovo ovdje sad ova govornika, tako da im stojim ja i sigurno ćemo se prijeti i tako da u ovoj godini ćemo pojačati koliko god mogu na odličnih godina što je bilo posebno. To će se tako tako biti. Ima tu puno toga, iskreno, iskreno, posebno mi je drago, ono što ima rekao na početku, samo ću ja vrlo nešto nacionalno, strašno, politički, vječki, stavljeni. Ja bih to rekao, otkrije mira od inženjera. I bio mi je inženjera, jedina organizacija kako se ovo uključuje. I svaka vam čast i zredno se ne bih uključio danas. A meni ćete izvijek, a mogli bi se uvijek mi da. Moram staviti pola sedam prijedna, evo mi ćemo ne bih uvijek uvijek. Mislim da je to dobra vijest na kraju vaše govore, gospodine načelniče. Ja bih vam izgledati. Vi ste izgledali sretno. Budjela film na Greta Najbolj, host from Focus School in Stockholm, we are dealing with adult education. Dakle, mi su Margareta i ja smo ovdje iz škole za odrasle u Stockholmu, dakle, pa se bavi obrazovanjem odraslih. And we have a group of 15 persons who have been studying the Balkans, and particularly Bosnia and Herzegovina, their history and other problems. I imamo grupu od 15 umirovljenika koji su poizučavali Balkan, a osobito Bosnu i Hercegovinu, njezinu povijest. Yes. Yeah, it's been very interesting, and support from all the ambassadors in Stockholm has been great. I mean, the situation in Balkan has diminished somewhat, and I think we are the only ones in Stockholm who is raising the question, who is studying the question right now. Because every attention now is going towards Turkey, which is the important part. Podrška veleposlanstava u Stockholmu sa Balkana, dakle, bila je odlična i zanimljivo je da mi smo u Stockholmu jedini koji se postavljaju pitanje Balkana jer je pažnja usmjerena na neke druge stvari,
na neke druge države i među ostalom i na tursku proučavamo i izučavamo u našoj školi. Turkey is very interesting subject. I mean, all their funny neighbors, you know, Sweden is surrounded by countries much the same. So it's a very interesting subject. Dakle, Turska je veoma zanimljiv predmet. To je sva država okružena svim susjedima. But it's nothing compared to Balkans. It's much more interesting and much more complicated, right? A ne možete se usporediti s Balkanom koji je mnogo zanimljiviji i mnogo kompliciraniji. We have a book. You have to read it three times at least to understand. Vi imamo knjigu koju morate pročitati barem tri puta da bi je razumjeli. The call for literature is down. Anyway, it's very nice to be here and we have good friends here. We have been here for four times now. And we're looking forward to come back and we will continue the studies for English with this group for this month year. We hope that we will be a future with other studies. Dakle, sve u svemu drago mi je što smo ovdje, sve vas pozdravljam, zahvaljujem na svemu. Nastavit ćemo dakle s ovom edukacijom još jednu godinu, a nadam se da ćemo pokrenuti i neke druge edukacije. Do you have any questions? Imate li pitanja? Look, no. Hvala gospodinu Jankeru, evo to bih malo gospodinu Klaču za nam. Ja sve pozdravljam i zaista sam evo sretna da mogu večeras nazvati ovu skupštinu i zaista prvi put čujem informacije, znači koliko sam znala, ali određene informacije sam čula večeras i tih 5000 ljudi koji su prošli to zave. Pa kad treba pokušamo izračunati koliko je to radnih dana, radnih sati koji su ljudi jako sadržajno proveli, znači u ABF-u, za koliko su znanje i vještina postali bogati, to je zaista nešto što se ne može izmjeriti. I pravo možemo reći, evo ja sam uz ABF, dječji vrtić i glazbena škola, to su institucije, udruženja s kojim se Gustavača može ponositi koji su obilježile prethodnih 10 godina života ovdje u Ustavači. Evo ja osobno želim da vam dam znači, svoju podršku, želim da dam podršku i na općinskog vijeća i preporučujem vam da načelnika držite za riječ, a također i mene i svakako ćemo u narednom proračunu za 2014. godinu svakako pokušati, mislim da ćemo pronaći sredstva da vam makar malo olakšaju ovaj rad naredno 2014. godine. Hvala. Sam ponosna, nego sam presreća što sam idu ročne. Pozdravljam radno predsjedništvo i na Evropi Švedske, načelnik općine Uslača, žene naravno predstavljavajući općinskog vijeća. Ja se osjećam dio tima načelnika i predsjedavajući, osjećam se 55% i krivce i odgovorno što je ABF u ovakvoj financijskoj krizi, što ABF nema dovoljno financijskih sredstava. Jedan čovjek ne može ništa, mi narod kažemo jedno lasko i čini to više, ili čini to više. Moja malinko, na kojem ću građanima općine Gustavača, ja to umre za kak, je mi pomogućila da se nalazi u zastupničkom domu federalnog parlamenta u Sarajevu i trudim i zalažem se da pokušam bilo što učiniti na području općine Gustavača. I osim nisam imala uspjeha, osim nisam imala nikakve rezultata, mislim da to reći. Ovo nije politički govor, ovo je nešto što je istinito, da sve ovo što se dešava je ovako jedna klima koja je poljubljana, se reflektuje naravno na lokalne zajednice, kantona i na kantone. Juče evo želim načelnika izvijestiti s ovom prilikom i čast mi je u prenesen pozdrav od federalnog ministra Jezića, znate o čemu govorim, nadam se da ćemo vrlo brzo biti završeno,
ja sam ga zamolila i ovako sam ispremila. Obala sam razgovor sa načelnikom i dobila sam kritike što ih prihvata. Molim vas, učinite da općina Luskovača, to je moj načelnik, dobije ona prava koja treba da dobije, jer ovo je prvi put da se GIF Service Center nije ispoštovala. Ne mogu da ja nisim šetat svojom općinom, jer ja osjećam krivce. Rekao mi je Željka Kremeti, samo da se ova vlada pokrene, a evo nadam se odluče, ključe smo pokazali jedno i jedinstvo, bez obzira na sve koju javnosti i učinu ljudi bili skromni jedinstveni kad je bilo u pitanju zakon koji je sebi ustojao. Ja svojim dolaganjem ponovno ću vam opet načelnikom, svojim vječnikom općinskom vijeću, virtualnom i parkom i predsjedavajućom općinskom vijeća, maksimalno ću se potruditi da imamo koordinaciju i zajednički cilj, nije nikad kasno. I meni je trebalo da se malo snađe, tu malo vidi šta treba i kako treba, a mislim da se sad mogla kvalitetnije djelovati. Nešto je blizu 2014, ali mislim da će to biti bolje i prepoznatljivije. A što reći koordinator Ispano Rebiću? Zahvaljujući ovako jednom odgovornom šalju koordinator ABF-a Vukovača, ABF jeste to što je trenutno danas i što je Mirjana dodala glazbena škola i vrtić, a načelnik je to jednom rečenicom tako lijepo povezao, od pionira do penzionera, od rođenja do starosti. A ja ću glasno reći, gdje se rađamo, tu i umiremo. Tako da ova općina ipak ima čim ponos. Puno mladih ljudi je išlo kvalitetno educiran. Puno mladih ljudi je dobilo posao zahvaljujući centri ABF-a. Puno penzionera odlazi u goste našim dragim prijateljima iz Švedske. Pomalo stepenicu po stepenicu napredujemo. Ja se zahvaljujem što je ovdje veliki broj mladih ljudi, što je ovdje broj ljudi, oni koji pozdravljaju svaku aktivnost bez obzira kojoj političkoj opciji pripadamo i bez obzira iz kojeg naroda dolazimo, kojoj vjerskoj instituciji se volimo. ABF je pokazao da smo mi ljudi, da smo svi u timu kada je doprinos za građanstvo i za općinu. Zahvaljujem se vama iz Švedske što ste prepoznali kvalitetne penzionere na nivou općine Luskovača, jer znam sastav ljudi koji ide, jako mi je drago što je taj sastav takav kakav je i želim vam sve najbolje i da ta suradnja živi duži period, da to ne bi na godinu 2-3-6, najmanje 10 godina, da što više naših penzionera pokaže nama u 7 godinama da mi trebamo da znamo engleski jezik, i turski jezik, i njemački, moja malenkost ne zna jedan osim ruskog i to malo. Hvala vam na pažnju. Bile neke dobre riječi za općinu, za građana i nadam se da ABF sigurno. Ako ima još neko da se želi obratiti, ukoliko ne, evo ja mogu se završiti, mogu da se zahvalim na vašem pitanju. I vidimo se možda u budućnosti, nadam se i u ABF-u, da se radite slušalke. Zahvaljujem. Hvala.